Dobar vam dan. Jedna, nažalost, tužna priča proteklih je dana podigla Hrvatsku, ali i našu županiju na noge. Obitelji Šimić prijeti deložacija. Ukoliko ne skupe 360 tisuća kuna za otplatu kredita, majka s troje djece i teško bolesnim suprugom morat će na ulicu. O kako se točno priči radi, večeras će nam reći Alisa Šimić, dobar večer. Dobar večer. I Dalibor Horvat, dobar večer. Dobar večer. Alisa, evo, uvodno koliko smo mogli smo opisali situaciju, međutim ona je puno kompliciranija, puno teža. Vi ste supruga Marka Šimića, pa ajmo nekako od početka. Kako ste se našli u ovoj situaciji? Pa što se tiče toga kako smo stigli u javnost, ja sam se počela boriti za status njegovatelja jer već 2,5 godine brinem o njemu, a ne mogu dobiti taj status. Čekala sam institucije da nešto naprave, ali kad sam vidjela da ne vrijedi, išla sam u javnost i sam vidjela da je to jedini put. Bilo mi je teško odlučiti se na to radi supruga i radi djece. Nije bilo ugodno svoju obitelj staviti u javnost, ali eto, morala sam to učiniti ako sam mislila išta napraviti. I onda su se našli ljudi koji su pokrenuli akciju u sasvim drugom smjeru, koji nisam ni računala. Dirnulo me to koliko se ljudi diglo i kad sam čitala komentare koji su pisali nakon emisije Provjereno, plakala sam, ni sama nisam bila svoje situacije toliko svjesna dok nisu ti dobri ljudi komentirali. Uh-huh. Ajmo ljudima pojasniti, onda malo upoznat sa pričom. Nažalost, sve se dogodilo prije 3 godine kada je vašeg supruga zadesila jedna, odnosno teška bolest, odnosno srčani infarkt. Kako je dalje išlo, što se dogodilo, jedan uobičajen dan kao svima nama koji se događa, međutim, pošlo je nešto krivo. Da, pa u stvari prije 2,5 godine on je imao srčani zastoj na ručku kod prijatelja kad je bio najopušteniji, niko to nije očekivao. I mozak je ostao predugo bez kisika, uspjeli su ga reanimirati, ali su posljedice ostale trajne. Mada ja vidim pomake u njegove svijesti, vide to i fizioterapeuti, oni koji su često s njim. Ja sam ga uzela doma jer nisam mogla pristati na to da neko drugi brine o njemu, jer se niko ne može bolje brinuti o njemu od mene. I ja i djeca smo se u tome dobro snašli, nama je to jedan uobičajeni život i često znam reći da nekog drugog vidim da tako živo živi, ja bi isto možda bila kako bi rekla, ja sam se navikla, meni je to normalan život, a nekome drugome je to bio šok kad je vidio u emisiji. Tako i mi smo također bili kod vas i posjetili smo vas i vidjeli o čemu se točno radi. Na početku veliki šok, kako za vas, tako za cijelu obitelj. Bilo je teško snaći se u jednoj situaciji koju niko ne očekuje. Ja sam koji ostali računala ili će se uporaviti u početku u tom periodu dok je u bolnici. Već su bili počeli tražiti za njega mjesto, ali jednostavno mi je pao teret sa srca kad sam ja odlučila da ga uzmem doma. Da on bude uz nas, da ga možemo zagrliti, da možemo mu pričati i biti s njim po cijeli dan. 24 sata brige na dan, konstantna posveta Marku. Da, a moram ga paziti jer svakih 2-3 sata ga treba i aspirirati. Što bilo gdje drugdje da je smješten, to sigurno ne bi toliko brinuli se o njemu. Moram ga često presvlačiti, okretati da ne dođe do dekubitusa. Stavljamo ga u kolica pa ide s nama malo u dnevni na terasu ako je lijepo vrijeme. Uključili smo ga u svoj život normalno kao što je prije bio. U cijelim tim nedaćama koje se događaju, tu skaču i dobri ljudi. Vratit ćemo se kasnije na priču. Tu je Dalibor koji je pokrenuo cijelu ovu priču. Kako je krenulo vaš dio, kako ste saznali za obitelj Šimić i danas je cijela Hrvatska, kao što smo rekli, podigla na noge i svi pomažu obitelji Šimić. Na koji način i kako? Tako je. Gledao sam emisiju jednu koja je bila na televiziji. Kad sam pogledao, sve što se dešava, odlučio sam jednostavno, sam ujutro rekao moram nešto poduzeti, pomoć za tu obitelj. Iz početka sam mislio prvo da ćemo napraviti neki turnir u nogometu, skupiti 10-15 tisuća kuna pomoći i odnesti obitelji da si pripomogne. Međutim, došao sam nekako do broja od gospođe Alise, otišao sam gore s jednim mojim dobrim prijateljom i onda sam u stvari shvatio da nije problem samo u tih 10-15 tisuća kuna što bi ja od sebe, ljudi koji bi mi pomogli u tom turniru donirao. Jednostavno je problem jako, jako složen. Gospodin Marko, hrvatski branitelj, pripadnik 111. brigade, 1991. godine išao u vojsku,
kad sam čuo cijelu priču, ono, jednostavno jedno 2-3 dana nisam mogao doći sebi. Razmislio sam šta napraviti za tu obitelj. Prvo što mi je palo na pamet da pokrenem Facebook podršku obitelji Šimić. Slikali smo se, stavili smo to na Facebook i krenulo je ono nevjerojatno. Do sada grupa ima negdje... Lavina dobrote. Da, lavina dobrote. Do sada je negdje 3000 članova, ljudi se javljaju sa svih strana. Aktivirao sam sve svoje prijatelje, poznanike, pa čak su se i među prvima odazvali igrači Rijeke koji su prikupili financijsku pomoć koju smo već predali obitelji Šimić. Nažalost, još sam bio, kad mi gospođa Lisa rekla, podatak da se nalaze pred deložacijom. To me još više pogodilo, jer smatram da gospodin Marko, znači hrvatski branitelj koji je 1991. godine išao u vojsku, koji je stvarao ovu državu, koji je sada, znači, ne može se boriti za svoju obitelj i za sebe, jednostavno nije zaslužio da se to događa. Pokrenuli smo, znači, sve, angažirali smo čak i odvjetnički ured gospodina Miroslava Vitaljića, koji radi već evo 3 dana, daje sve od sebe, na dobrom smo putu da uspijemo. I ono što želim naglasiti, ni u jednom trenutku ono što sam ja zamislio kako da ova akcija bude, znači nisam htio da bude, znači nikakve galame, nikako nasilje, nikako, ne znam, stopiranje neke deložacije toga, jednostavno sam htio da to bude, znači da se mi ljudi, suborci, razne udruge, uspio sam i sve udruge grada Rijeke podignu na noge, koji sad upravo imaju sastanak kako da još prikupimo pomoći. Jednostavno sam htio, znači ovaj slučaj se mora riješiti, znači nema galame, nema vike, moramo skupiti novce i moramo ovoj obitelji pomoći. Aludirate na Živi zid, nekoliko puta su, odnosno, nudili su vam pomoć, da, odbili su istu. Živi zid, me, jedno 3-4 navrata su me zvali, nudili su se, međutim, ja sam jednostavno rekao da meni to, takav način mi ne treba toga, jer smatram da to neće konkretno pomoći. To ne može pomoći. Ja osobno mogli smo govoriti galamit, ne znam, raditi parade, sve. Obitelj Šimić bi za, ne znam, 15-20 dana izletla van iz kuće. Znači, to nama nije to cilj. Nama je cilj da obitelj Šimić ostane u svom domu. Isključivo zato jer je gospođa Alisa jedna jaka žena, hrabra žena, 3 djece, svaki dan sam kod njih, svaki dan se čujemo. Ono što oni rade za Marka, mislim da je to za ne znam, ne znam, nema te nagrade koju bi se njima mogla toj obitelji dodijeliti. Jednostavno nema. Nakon nesreće koja se dogodila Marku, naravno, odnosno ostao je bez posla, više nije imao posla, vi ste morali dati otkaz na vašem poslu kako bi se mogli 24 sata dnevno brinuti o Marku. Nije se više mogao vraćati kredit. Dugovi su jednostavno dolazili i pristizali. Da, ja sam i prije pokušavala s bankom naći dogovor, jer smo mi jedno vrijeme bili obadva nezaposleni. Onda smo napokon obadvoje se zaposlili i molili banku da nam kratkoročni kredit koji je bio za obrt da kao dugoročni da možemo otplaćivati. Nudila sam da otplaćujemo neku normalnu ratu koja bi bila kao za stambeni kredit, ali oni nisu htjeli prihvatiti. Sve to imam dokumentirano doma i stalo sam se trudila s njima uspostaviti neki odnos da se to da riješiti, ali jednostavno se nije moglo dok nismo dobili taj zaključak da dolaze na očevid za deložaciju. Kako ste se osjećali u tom trenutku kada ste dobili rješenje, kada ste dobili obavijest da će se dogoditi taj postupak predeložacije, procjene kuće koju ste gradili, vidjeli smo kuću? Bilo mi jako teško, ali i s tim sam se pomirila, samo sam mislila da budem ono, da Marko počne što više napredovati, da se što više oporavi, da smo zdravi i nadala sam se možda će se ponuditi grad ili neko da mi da stan u najam. Uopće nisam očekivala da će se ti dobri ljudi toliko dignuti. Da će se to, mislim, tu večer sam do 3 ujutro gledala komentare i plakala jer nisam mogla vjerovati da smo takav utisak ostavili na ljude. Ja sam svima jako zahvalna na podršci, svima onima koji su mi pomogli od početka kad se Marku to dogodilo, koji su saznali za nas, pa i svima ovima nakon te emisije Provjereno. Otvoren je račun, odnosno na ime vašeg oca, evo možda sad će biti ispisan na
našoj televiziji, slobodno pogledajte, tu je također vaš broj telefona, svi se mogu javiti, slobodno nazvati ako žele pomoći, savjet kako pomoći, slobodno vas mogu kontaktirati. Da, slobodno, evo, znači ljudi me svakodnevno kontaktiraju, u kontaktu smo sa jako puno ljudi, što je najbitnije, uplaćuje se, ljudi su osjetili trenutak da treba pomoć ovoj obitelji. I eto, pozivam, znači sve, svi koji imalo mogu malo da nas podrže u ovome, vremena ćemo imati, nadam se da ćemo, apeliram na banku, neću nikad, do sada nisam ni u jednom intervju koji smo davali prozvao nikoga, tako neću ni sada, apelirat ću na banku, na onu malu dozu humanosti, da nam samo malo daju vremena. Velik je to posao, puno je tu za odradit, kažem, evo, dali smo sebe, ja sam već u tome, koliko smo već, 2 tjedna u tome, znači praktički 24 sata, nema vrata na koja nismo pokucali i vjerujem da ćemo uspjeti i da će ta kulminacija, ono što smo dogovorili, uspjeli, evo mogu ekskluzivno sada reći da sam uspio dogovoriti za 7. mjesec jedan veliki koncert na Viškovu, gdje će nam pomoći općina Viškovo i jedna osoba, ne bi sad izlazio u ime koje je to osoba, znači napravit ćemo jedan lijepi koncert, lijepo družene, za sve one ljude koji pomognu u ovoj akciji da dođu gore, da se podružimo, da svakom posebno stisnemo ruku i da zahvalimo i nadam se da će onda obitelj Šimić već imati svoj dom, znači da će to biti u redu. E, rekli ste, jako vam je teško bilo kada se sve to dogodilo, međutim jednako teško vam je bilo izaći u javnost, uključiti i djecu, uključiti, odnosno otvoriti se medijima, da, i cijeloj Hrvatskoj. Pa ja sam inače tako osoba da u javnosti niko nije mogao toliko po meni, da ne znam moju situaciju ni zaključiti da šta se nama događa, ali i 2,5 godine to sam se trudila sama sve to prebroditi, ali teško je. Na kraju sam morala izaći u javnost. Najviše me bolilo to šta će jednog dana Marko ako se probudi, da li će on biti zbog toga zadovoljan. Kako će djeca sve to proživjeti kad ih budu ljudi na ulici prepoznavali. I to mi je sad najteže od svega, jer nisam stvarno išla s tim ciljem da dobijemo neku humanitarnu pomoć, nego sam išla s tim ciljem da dobijemo status, da dobijem status njegovatelja, isto kao i za sve druge obitelji. Jer sam vidjela da se to pravno ništa ne rješava i da se još niko nije digao, da se neko mora dignuti, da se bori protiv toga, jer to je velika nepravda koja se radi ljudima koji su u situaciji ko mi. Ajmo malo to pojasniti. Dakle, vi, pored ove borbe što morate, naravno, da ostanete u vlastitoj kući koju ste gradili, morate od države dobiti, odnosno nadamo se da ćete dobiti status njegovateljice. O čemu se točno radi, zašto ga trenutno nemate i kakva je to procedura da bi ga se uopće dobila i tko može dobiti status njegovateljice? Pa ja sam predala zahtjev u Centar za socijalnu skrb gdje su me odbili. Napisali su da zakon to nije, ne propisuje, da propisuje samo za majke njegovatelja. Onda sam preko zastupnice u Saboru, isto postavili su saborsko pitanje, isto su odgovorili da zakonom to nije predviđeno i da kad bi se proširio krug korisnika, da oni ne bi imali dovoljno novaca za svih. Sredstava za isplatiti svima. I onda je pravobraniteljica za prava invalida isto tako postavila im isto pitanje, isto su odgovorili. Pa ja mislim, ako smo mi državljani ove republike, svi zajedno izabrali taj sabor da radi za nas, i ako sad državljani cijele republike misle da bi taj zakon se trebao promijeniti, da bi bilo u redu da se to promijeni. Oni su tamo postavljeni od nas i znači da trebaju djelovati onako kako narod to traži. Kada smo razgovarali u cijelom ovom slučaju, rekli ste mi da je jednostavnije da status njegovatelja dobije treća osoba nego vi kao supruga Marka. Da, na primjer, bilo koji moj susjed ili bilo ko da se javi da bi bio udomitelj, dobio bi 3.500 kuna. Da bi brinuo o suprugu vašem, da, dobio bi... Da, o mom suprugu, da bi ga uzeo kod sebe u svoje domaćinstvo, dobivao bi od 3.500 kuna, ne znam da li može više, za 3.5 znam da dobiju ljudi za udomiteljstvo. Da ga smjestite negdje u neki dom, da ga se odreknem, isto sigurno ih ne bi tako malo koštalo. Ja sam izračunala, znači, sa svim davanjima, doprinosima i sa svim, kad bi meni dali status njegovatelja za te 2.500 kuna što bi ja dobila neto, oni bi plaćali sa doprinosima i doprinosima na plaću sve ukupno 3.600 kuna. Dalibor, nevjerojatna situacija. Nevjerojatna situacija, ne znam... 100 puta sam rekao i u svim medijima koji smo istupili, rekao sam da je gospodin Marko zdrav,
Znači, to bi bilo sve puno lakše, ali gospodin Marko je teško bolestan. Znači, ova obitelj sama ne može. Definitivno sama ne može. I ono što ja mogu obećati Alisi i svim gledovacima, svime koji nas prate, podržavaju sve, da ću dati onaj zadnji atom snage što imam i da ne znam, da ću ono što se kaže sebe, da iz ove situacije obitelj Šimić izađe, znači, kao pobjednik. Jer ovo je situacija gdje moramo, jednostavno moramo reagirati. Pozvao bi sve ljude dobre volje, pozvao bi grad Rijeku, gradonačelnika, općinu Viškovo, sve one firme koje mogu pomoći, da ne treba nam puno, mi smo blizu cilja, jednu već svotu novaca imamo i ja se nadam već do kraja ovog tjedna, već sutra možda čak nešto i uplatimo u banku, znači nama samo treba vrijeme, dobri ljudi da se to sve pokrene i vjerujte mi, evo, toliko sam siguran da će to završiti prije nego mislim. Koliko novca trenutno skupljeno se može reći, potrebno je 360 tisuća kuna kako bi se izašlo iz ovih dugova, koliko je trenutno skupljeno? 360 tisuća je potrebno, do sada smo skupili negdje oko 70 tisuća kuna imamo. S time da su još puno akcija je u tijeku, ljudi su na terenu, skupljaju, znači to kad kažem ljudi na terenu, to su sve moji prijatelji, posebno Matko Kariš, dečko fenomenalan, radi svoj posao i još uz to skuplja pomoć za obitelj. Tu je još puno ljudi koji su to uključeni. Organiziraju se turniri, pa evo u ponedjeljak, ako mogu reći to, jučer sam kontaktirao, to su mladi dečki Halub klub, organizirali su turnir u ponedjeljak u 11 sati na školskom igralištu u Viškovo. Ja sam im rekao, znači dao sam im se na raspolaganje, bit ću gore nazočan, pomoć im u organizaciji svega i to je mladost. To je mladost koja pomaže. Škole, ne moram ni govoriti škole, znači primjer jedan, prometna škola u Rijeci, gdje moja čer ide u školu, skupili su 220 kuna, znači taj razred, taj dan su odrekli svoje marende i donijeli su obitelji Šimić osobno 220 kuna. Zamislite, znači to je klinci, mladost, odrekli su se svoje marende da bi pomogli obitelji Šimić. Slavonija se uključila. Tako je, da imam kontakte, danas sam bio sa gospodinom iz Slavonije, našli smo se na vratima Jadrana, dao mi jednu donaciju, pokrenuo je veliku akciju i on gore, akcija ide ovih dana, sutra me čini da počinje, bit će čak i na radiju, Ploče, ljudi iz Ploča me kontaktiraju, Dubrovnika, Zadra, Šibenika, posebno mi je drago da se uključila jedna obitelj koja će pokrenuti isto nešto u Tribunju, to je moj dragi prijatelj iz Rijeke, moj suborac, školski kolega Marino Jabuka, donirali su oni, uplatili su nešto, a igrom slučaja za tu obitelj se ja napravio jako puno, isto sam tako organizirao turnir gdje smo skupili dovoljno novaca za dva aparata feedback za djecu s autizmom gdje Šibenska i Kninska županija imaju te aparate. Moramo pozvati još evo, sve građane koji se žele odazvati na skup podrške, bit će 1.4. Tako je, to je znači spontano okupljanje, skup podrške, znači bit ćemo tamo. Svi ljudi dobre volje će doći, tamo ćemo još, organizirat ćemo kutije, ko ne stigne, pošto ljudi radi, pa da tamo se ubaci koja kuna, da i tu nešto skupimo. Kažem, volio bi vidjeti što više ljudi, da svakom posebno stisnem ruku, da im se zahvalim. Znači, sve će biti mirno, dostojanstveno, neće biti nikakvih problema. Nema vike, nema galama, jednostavno moramo to pobijediti. Alisa, vjerujete li u pozitivan ishod cijele ove akcije? Uz ovakve ljude teško je ne očekivati. Baš tako. Ja još uvijek mislim da sanjam, ne vjerujem da je to uopće istina. I jako sam zahvalna svima, pogotovo Daliboru, jer čovjek koga nikad u životu nisam vidjela da se tako zauzeo za nas. To je zanimljivo. I možda sam ovako dosta zatvorena osoba, pa možda ne znam izraziti koliko sam zahvalna svima, ali evo. Gospođa Alisa, jedva došla u emisiju danas. Je, znam koliko je bilo nagovaranja, koliko je bilo svega. Danas smo se čuli jedno 10 puta, nisam stigao kod njih doma i bilo je... Problem je oko organizacije. Ali problem je samo radi njenog supruga, teško je bilo staviti. Non stop, pažnja, sve. Ja vam se zahvaljujem prije svega na hrabrosti, na borbi koju evo činite kako za vašu djecu, tako i za vašeg supruga. Želim vam puno sreće u nastojanju da riješite ovu priču oko deložacije i naravno da dobijete status njegovateljice. Hvala vam puno. Ja se zahvaljujem i vama i svim gledateljima i svima koji su me podržali. A Dalibor, vama da evo, pored ovog dobrog dijela koje činite i nastavite dalje činiti dobra dijela, jer eto, ljudi su očito stvoreni da pomažu jednim drugima. Hvala vam puno. Hvala i vama jako puno što ste nas podržali. Hvala lijepo. A mi ćemo napraviti kratku pauzu, a onda se vidimo u županijskim temama.
Jadrolinija je svakom turistu, otočaninu, putniku već gotovo 70 godina prepoznatljivo ime kada je u pitanju jadranska linijska plovidba. Za istražiti nešto stariju povijest treba pridodati još 70 godina, kada parobrod Hrvat započinje održavati prvu redovnu liniju na istočnoj obali Jadrana, od Senja do Rijeke. Od prvog broda pod imenom Hrvat do danas Jadrolinija sa svojih 50 brodova predstavlja jednu od najmlađih flota u Europi, te kao takva povezuje najudaljenija mjesta hrvatske obale. Prošle su godine u društvo 35 trajekata koji plove na lokalnim linijama stigla i 4 posve nova. Trajektima Kornati, Mljet i Brač pridružio se i onaj s imenom najvećeg hrvatskog otoka, otoka Krka. Od 1. siječnja Jadrolinija povezuje otoke Krk i Rab trajektnom linijom Valbiska-Lopar. Liniju održava novi trajekt Krk, koji putniku i automobilu pruža udobnost i uživanje u plovidbi. Ovaj pravac dolaska na otok Rab preko Krka ima svoje prednosti, prije svega u dobroj povezanosti odličnom autocestom s mostom Krk i dobrim cestama preko otoka Krka do pristaništa Valbiska. Novi, udoban brod s velikim salonima, sunčanim palubama i autogaražom za 145 vozila pružit će putniku zadovoljstvo u plovidbi koja traje 80 minuta i zaista svatko može reći, odmor mi počinje na brodu. Izlet do turističkog Lopara oduševit će vas pješčanim plažama od kojih je najpoznatija Rajska plaža, a blizina grada Raba omogućit će vam upoznavanje svih osobitosti otoka, zvonici, zidine palače, rapska fjera, ribarska fešta, uživanju u veslanju, pješačenju, vožnji biciklom, ronjenju, plivanju, na otoku koji s razlogom zovu Sretni otok. Za one koji pak dolaze s Raba na otok Krk na jednodnevni izlet, ljepote otoka Krka oplemenit će svakog posjetitelja. Otok Krk nije samo među najvećima, već i najljepšima, s bogatom kulturom, povijesnom i vjerskom baštinom. Baščanska ploča, Franjevački samostan na otočiću Košljunu, grad Krk, bogat povijesću od ilirske civilizacije preko Rimskog carstva, kada ga nazivaju presijani grad Krčana, do knezova Frankopana koji su izgradili kaštel s 4 kule. A o svim ljepotama prošlosti i sadašnjosti uživamo danas uz odličnu hranu, vrbničku žlahtinu i pjenušac iz mora. Jadrolinija trajektnom linijom Valbiska-Lopar povezuje sve te ljepote. Uživajte u njima. Posljednjih dana jedna postavljena kamera na Krnjevu podigla je dosta prašine kod vozača, naravno. Svi su se pitali čemu ona služi, hoće li ona služiti za kažnjavanje vozača koji prebrzo vozi, zašto je uopće tamo postavljena. Malo ćemo razjasniti situaciju, a nju će razjasniti naši večerašnji gosti. U studiju pozdravljam Borisa Skeleđića, dobran večer. Dobar večer. I Zdravka Lisca, dobran večer. Dobar večer. Zašto je postavljena kamera na Krnjevu? Puno se priča o tome, vode se debate po društvenim mrežama. Ajmo sada razjasniti jednom za svagda. Pa, ova kamera za automatski nadzor prometa je postavio Županijski savjet za sigurnost prometa na cestama. Znači, ona nije u funkciji represije, nego je u funkciji analize stanja, ponašanja vozača u prometu i iz tih pridobivenih podataka mi ćemo zauzeti neke naše daljnje aktivnosti i postupke kako promijeniti postojeće stanje. To se radi o ovom uređaju, tako? Kakav je to uređaj? Što će on sve bilježiti? Kako će vam podatke davati? Pa evo, radi se o jednom multifunkcionalnom uređaju koji prije svega njegova osnovna funkcija je nadzor brzine, ali ima mogućnosti detektiranja i drugih prekršaja u prometu. Razlog zašto je baš ova pozicija odabrana je prometna nesreća koja se dogodila u siječnju, gdje smo imali smrtnu posljedicu na obilježenom pješačkom prijelazu. Došlo je do naleta osobnog automobila, a potom i motocikliste na pješaka koji je prelazio kolnik baš na obilježenom pješačkom prijelazu.
Radi se o prometnici sa suvremenim karakteristikama, u biti dvije kolničke trake sa po dva prometna traka i dosta širok kolnik. Na tom mjestu je brzina ograničena na 70 km na sat, što ja osobno mislim da je previše. Dakle, vidjet ćemo iz analize koju će dati ovaj uređaj, u stvari iz podataka koje će nam on dati, koje su to prosječne brzine, koliko su najveće brzine na ovoj prometnici, i nakon toga, kao što je rekao tajnik županijskog savjeta, donijet ćemo i nekakve zaključke, a najvjerojatnije i korektivne mjere na toj poziciji. S druge strane, vjerujete li možda da će vozači, znajući da je ta kamera tu postavljena, taj uređaj, da će voziti opreznije, da nećete moći, odnosno, dobiti prave podatke koje ste možda prije bi mogli ih prikupiti, da eto nije postavljena tako javno? Pa čujte, videokamere su uvijek na javnim mjestima, znači nije namjera da ih mi skrivamo, normalno, ali očekujemo da ljudi i vozači poštuju prometne dozvoljene brzine kretanja vozila. Čujte, sad, da li će kamera uticati na njih, to ćemo vidjeti, mi analiziramo već 3 dana, imamo nekih podataka, pa bez obzira na to, mogu vjerujem da će se promijeniti. U vremenu od 10 do 16 sati, dakle, samo 6 sati rada ovog uređaja, detektirano ukupno 4087 vozila koji su se kretali brzinom većom od 70. Već unatoč tome što vjerojatno znaju. Iznad one brzine koja je kažnjiva, dakle 81 km na sat, 181 vozila. A imamo i neslavnog rekordera sa 123 km na sat. Mislim da je potpuno suvišno objašnjavati da takav vozač ne samo da se ne može zaustaviti, već vjerojatno ne može niti vidjeti i na vrijeme uočiti pješaka koji ima zapreći dosta veliki put na pješačkom prijelazu. Dosta loši, odnosno podaci možemo reći, ali evo, trenutno rekli ste uređaj nije u represivnoj funkciji, nego trenutno vam pokazuje podatke. Da li će on biti ikada u službi onoga da se vrši kažnjavanje tih vozača koji se ne pridržavaju propisa jednostavno? Ma, svakako da će biti, ali ne ovaj uređaj i to ne radi Županijski savjet za sigurnost prometa na cestama. Možda je vrijeme ipak da kažemo da je Županijski savjet jedno tijelo župana Primorsko-goranske županije koje je osnovano još 98. godine, a s jednostavnim ciljem kako da poveća promet u kulturu, kako da da doprinos da se sigurnost na cestama svake godine, nadamo se, sve više i bolje poboljšava. Na taj način Županijski savjet djeluje kroz brojne aktivnosti. Ovo je samo jedna od aktivnosti koju Županijski savjet poduzima. Mislim, mi imamo cijeli niz i akcija, programa, studija koje u tom pravcu. Ovo je jedna, rekao bih, vrlo interesantni možda pokazatelj da vidimo da li je dobro uopće dimenzionirana brzina, što je rekao predsjednik Skeleđić, brzina, dopuštena brzina na toj prometnici. Mi smo imali pred par godina isto jednu inicijativu gdje smo analizirali dopuštenu brzinu na riječkoj obilaznici, gdje smo zaključili da je ograničenje možda i prestrogo s obzirom na kvalitetu protočnosti i sve ono što daje ta prometnica. Znači, no, dobro. Dakle, fleksibilni su u tome, dakle, ne moramo ići sve po propisima ako se vidi da negdje ide i plus i minus, to je u biti i svrha. A, vidite, još jedna svrha vrlo važna, da se vidi koliki je autoritet prometnih znakova. Jer nije dovoljno postaviti neki znak ako ga većina vozača ne poštuje. Znači da nešto s tim prometnim znakom ipak nije u redu. Ili nije u kulturi naše nešto dobro. Pa čujte, zato se ove analize, evo sad ste čuli da je predsjednik rekao, recimo od ovih 4000 i ne znam 80 koliko bilo vozača, mi se čini da je negdje oko 180 bilo kažnjivom brzinom je vozilo, a to je oko 4,5%. Možda budimo realni, to i nisu tako strašno loši podaci. Ipak je to jedna brza prometnica, široka, suvremena, tako da možda je i ovo
vaša, što ste rekli u uvodu, možda su svi već čuli da je kamera sad. Da je kamera, pa su smanjili ove brzine. Ja ću vas nakratko prekinuti. Otvorit ću telefone možda, ako nekoga zanima slobodno, neko pitanje može nazvati. Ja otvorit ćemo i telefone za... Dijelimo karte za sutrašnji koncert TBF-a u 22 sata Carolina Night Bar. Slobodno nazovite, dobit ćete karte na 060-328-823. Gospodine Skeleđić, htjeli ste nešto dodati? Da, kažem, djelomično je izostao onaj faktor iznenađenja koji smo mislili postići, ali mislim da nakon određenog vremena planiramo najmanje 30 dana vršiti nadzor, da ćemo ipak imati relevantne pokazatelje koje će nam biti dobar vodič da bi poduzeli neke korektivne mjere, one će sigurno biti potrebne. Uh-huh. Ajmo malo o statistici, znamo da je brzina u biti jedan od najvećih uzročnika nesreća, samim time i smrti na cestama. Kako mi stojimo u našoj županiji na našim cestama? Pa evo, mi već nekoliko godina bilježimo trend smanjenja u tom segmentu. Sada, na kraju 2014. godine, imali smo statistički oko 22% prometnih nesreća uzrokovano je neprilagođenom ili nepropisnom brzinom. Ja se dobro sjećam da je bilo godina, nije to tako daleko u povijesti, prije 5-6 godina je to bilo skoro 1/3. Dakle, ipak se na neki način ta količina nadzora brzine, a i svijest vozača se mijenja pomalo i ljudi shvaćaju da je doista brzina taj faktor koji bitno utječe na sigurnost i na samu težinu posljedica u prometnim nesrećama. Kakva su europska iskustva? Da li oni također imaju sa brzinom najvećih problema ili ovisno naravno od države do države? Pa evo, imao sam priliku prošle godine boraviti u Saveznoj Republici Njemačkoj u pokrajini Baden-Württemberg. Rekao bih preslikano naše stanje. Dakle, brzina, alkohol, opojna sredstva, mladi vozači, starije osobe, starije životne dobi kao pješaci i motociklisti. Evo, to su nekakvi, ajmo reći, strateške odrednice po pitanju sigurnosti kako kod nas, tako i u evropskim zemljama. Nažalost, kada su izgubljeni životi u pitanju, u prošle godine nešto više ljudi poginulo nego godinu ranije, 28 smrtno stradalih u odnosu na 25 2013. Da, evo, 5 godina za redom smo imali trend smanjenja i prošle godine se taj broj povećao za 3 smrtno stradale osobe. Naime, broj prometnih nesreća je ostao isti, dakle, s poginulim osobama 25, ali smo imali tu nesreću da je u 3 prometne nesreće smo imali po 2 smrtno stradala sudionika u prometu. Mislim da je to jedan eksces, da ćemo mi i ove godine nastaviti taj trend smanjenja. Ovih prvih 3 mjeseca, evo, možemo reći da je gotovo i 3. mjesec pri kraju, obećavaju sigurno, podaci su vrlo dobri. Rekli smo brzina da je jedan od najvećih uzročnika, međutim najugroženiji u prometu su svakako pješaci i motociklisti. Motociklom u život je jedna dugogodišnja vaša akcija s kojom pokušavate barem dio posljedica ublažiti od tih svih nesreća. Koliko uspijevate u tome, koliko je u biti izobrazba najbolja prevencija? Pa, kao što sam u uvodu rekao, naš rad je zasnovan upravo na edukaciji, prevenciji, prepoznavanju, detektiranju određenih problema u prometu i davanju rješenja. Jedan dio je upravo tako vrlo aktivan, gdje radimo neposredno sa raznim kategorijama vozača i pokušavamo na njih djelovati da se primjereno ponašaju u prometu. Ovo što je malo prije isto kolega rekao, da je trend smanjivanja prometnih nesreća u Primorsko-goranskoj županiji i u Hrvatskoj općenito, normalno da je to u korelaciji sa prometnom kulturom vozača. I mi smo upravo u tom smislu zadovoljni, jer smatramo da što je veći rad sa svim uzrastima, tako da važno je reći da u smanjivanju stradalih u prometu je najvažniji čimbenik vrijeme. Mi moramo biti uporni i raditi dugoročne mjere na smanjivanju, odnosno kratkoročno je teško bilo šta promijeniti. Tako da, evo, Županijski savjet od 98. pa do sada, evo, vidimo već što je
16-17 godina našeg rada i kad mi pratimo i analiziramo sve naše podatke, onda tek vidimo u biti koliko smo mi bolji kroz sve ove godine. Kako je to zaista, evo, recimo primjer kad smo s akcijom Motociklom u život, iako bi isto tako trebali, mogli spomenuti akciju namijenjenu prvašićima Prvi koraci u prometu ili Školske prometne jedinice koje isto pokušavamo, odnosno smo zamislili i osmislili da se obučavaju u riječkim osnovnim školama. Znači, upravo ovo što kažem, od malih nogu pokušavamo djelovati na sve kategorije kako bi se, kad postanu vozači, već primjereno ponašali. A ovo što ste rekli za motocikle, motocikliste, oni jesu jedna od najugroženijih kategorija vozača, od motoriziranih vozača, i to je činjenica. Zato smo mi još 2004. pokrenuli jednu akciju pod nazivom Motociklom u život. Tada je bilo, ako se ne varam, 15 poginulih motociklista i vozača mopeda. Čujte, evo, u zadnjih 5 godina mi se čini da ih je 47. Znači, nije, i dalje su oni dosta visoko na ljestvici. Da, kategorija vozača, a ova naša akcija je posebna, pa mogu reći jedinstvena u zemlji. Evo, baš u cijeloj Hrvatskoj nije zabilježeno da se tako sustavno išlo prema edukaciji vozača motocikla. Akcija se provodi na automotodromu Grobnik svake godine na proljeće. Imali smo i po dvije akcije gdje bi svi kandidati koji bi se prijavili prošli teoretsku i praktičnu obuku. Te sigurne vožnje, poligon. Sigurne vožnje, poligon i sve ostalo. Možda je ovo i prilika da im kažemo da do proljeća su mogu i da bi bilo dobro da se prijave na jedan putem web stranica. Evo, pa ako možda kamera to može zoomirati, možda... Može evo, zoomirati, evo, slobodno. I da se doista prijave, puno toga se može naučiti, vidjeti. Znači, www.pgz.gr. Znači, na službenim stranicama Primorsko-goranske županije mogu se naći ti podaci. Ti podaci gdje bi mogli, dakle, se prijaviti svi zainteresirani vozači motocikla. Evo, ušli smo polako u zadnje minute naše misije. Ko su najgori vozači u Hrvatskoj? Kako tu stoje naši građani? Gdje smo u odnosu na Split, Zagreb, Osijek? Pa ja držim da smo mi doista u samom vrhu u Hrvatskoj što se tiče prometne kulture. Značajan napredak smo mi učinili i po pitanju motociklista i po pitanju pješaka. Naravno da tu pomalo dolazi do izražaja taj dugogodišnji rad sa djecom od onih najmanjih uzrasta, od vrtića pa prvih razreda, pa sad imamo i nove programe za pete razrede gdje se djecu pokušava obučiti upravljanju biciklom i svim prometnim pravilima. U biti želimo da oni od početka prihvate pravila ponašanja u prometu i da se tako ponašaju kroz cijeli život. Dakle, ono što i mi želimo usaditi, prati ih od malih nogu, pa onda u srednjoj školi, evo, isto tako akcija Sekunda koja mijenja život za buduće vozače. Sve to skupa kroz sve ove godine i kroz ovaj sustavni rad sigurno daje ovaj rezultata. Naravno, tu su i prometnice koje su u zadnje vrijeme zaista, u zadnjih 10 godina je napravljeno više možda nego u zadnjih 30 godina i u gradu i u samom prstenu grada, pa kad uzmemo i vozila, onda sve to skupa u konačnici mislim da će ovaj rezultat biti sigurno dobar. Gospodine Skeličić, gospodine Lisac, hvala vam puno na gostovanju u našoj emisiji. Ja vam želim da se što manje bavite statistikom, da ima što manje prometnih prekršaja, nesreća na cestama, da se služimo samo, odnosno da radimo na edukaciji. Hvala vam puno. Hvala. A do kraja emisije ćemo pogledati zeleno-plavu razglednicu. Hvala lijepo što ste i danas bili s nama. Lijep pozdrav i doviđenja. Wow.
Vojno-industrijska škola Aleksandar Ranković naziv je to škole koja je djelovala u novoizgrađenoj zgradi na lokaciji Jože Vlahovića 10 u Rijeci, u kojoj su danas smještene prometna škola i strojarska škola za industrijska i obrtnička zanimanja. Vojno-industrijska škola osnovana je 1947. godine odlukom Centralne uprave brodogradnje s namjenom osposobljavanja i obrazovanja kadrova za potrebe tadašnjeg poduzeća Aleksandar Ranković, bivši Torpedo. Škola je izgrađena u neposrednoj blizini spomenutog poduzeća. Bila je vojnog karaktera, imala je vojnu upravu internatskog tipa, što znači da su njeni polaznici i pitomci u školi imali besplatno stanovanje, opskrbu, vojno odijelo, obuću i školski pribor. Tehničke dokumentacije o izgradnji ove zgrade nema. Iako je znači kontaktiran i arhiv državni i tako dalje, tehničke dokumentacije nema. Međutim, u potragu za nekakvim relevantnim informacijama o povijesti same školske zgrade, davne 2008. godine ja sam krenula sa svojim učenicima u okviru istraživačke radionice informacijsko-dokumentacijske, dakle, otkrivati tu povijest i naišli smo na neke relevantne podatke, a najdragocjeniji taj podatak jest u Riječkom listu 1949. godine objavljenom pod naslovom evo Rijeka postaje veliki moderni grad i evo ja ću tu ako mi dopustite pročitati taj mali odlomčić u kojem se spominje ova školska zgrada. Dakle, dovršeno je naselje na Vojaku u trećem rajonu, nekad su bili ti rajoni, izgrađena trafostanica na Kantridi, zatim veliki armirano betonski most preko Riječine, autostrada narod fronta, čime je znatno olakšan cestovni saobraćaj u industrijskoj četvrti grada, podignuta škola i dom učenika u privredi poduzeća Aleksandar Ranković. Najveća novogradnja podignuta od oslobođenja u Rijeci, koja će primiti više stotina učenika. Pretpostavlja se da je Zdenko Kolacio radio na projektu, jer je on radio i na naselju Aleksandar Ranković za radnike te tvrtke. Izvana je vrlo neprivlačna, onako rekli bi ljudi u nekakvoj socrealističkoj maniri izgrađena. Takav je možda i zapušten i interijer, međutim ipak smo ovdje kontaktirali tada i pozvali i povjesničarku umjetnosti Jasnu Rotim Malvić, koja je ukazala na određenu vrijednost ove zgrade. Dakle, tko god, ja ne zna se tko je projektirao, nažalost, projektirao je tu zgradu vrlo promišljeno i kreativno. Dakle, prostori su vrlo svjetli, vrlo razvedeni, prostrani, hol, ulazni, hodnici. Dakle, sve je bilo u funkciji nekadašnjeg tada nekakvog imperativa kod projektiranja, znači funkcionalnost, konstruktivizam, jel tako? Tako da je sve što je projektirano i osmišljeno vezano uz tu zgradu napravljeno kreativno i promišljeno. Zgrada je smještena u historicističkom okruženju. U neposrednoj blizini škole nalaze se tri historicističke vile, koje danas ne izgledaju nimalo kao jedna kulturna, vrijedna arhitekturna baština, dosta su zapuštene i devastirane, ali to su evo vila odmah tu u neposrednoj blizini škole preko puta ove naše škatulice gdje djeca marendaju, vila Whitehead, dakle stambena kuća Roberta Whiteheada, mislim da ne treba posebno predstavljati njega kao osobu, to je engleski industrijalac koji je vlasnik tvornice prve na svijetu Torpeda i koji je zaslužan za izgradnju onda Rijeke početkom 20. stoljeća i krajem 19. dakle u jedan kozmopolitski grad, jel da, ulica Dolac i tako dalje, to povjesničari znaju. A iznad te vile Whitehead nalazi se vila Hojoš, dakle njegovoga zeta Hojoša, koja je interesantna po tome što se odvijala nastava 47. i 8. godine u toj vili Hojoš u vrijeme dok se gradila ova školska zgrada.
Prometna škola jedna je od onih riječkih škola koje nemaju dugu povijest samostalnog djelovanja, ali njena povijest seže u 60. godine kada se u okviru metaloprerađivačke škole s praktičnom obukom otvara odjel prometa i kada započinje školovanje kadrova za cestovni promet.